U mirnom dijelu grada, u Hasančića Sokaku, kako ga mnogi još uvijek nazivaju, jedan privatni stambeni objekat potpuno je preuređen u vrtić, a Emina Ibranović, profesorica predškolskog odgoja i obrazovanja, ostvarila je svoje snove i to u vidu vrtića pod nazivom Vesela Duga. Obzirom da sam ja profesor predškolskog odgoja i obrazovanja, uvijek je postojala ta neka ideja za otvaranje vlastitog biznisa. Tako da smo u kući razgovarali o toj ideji i ovaj kuća u privatnom vlasništvu i odlučili smo se za taj poduhvat još prije korone, i tako da smo u to vrijeme počeli adaptaciju i kada je malo ovo sve se smirilo, otvorili. Ovaj privatni stambeni objekat u potpunosti je, dakle, cijeli je prilagođen djeci. Da. Sigurno nije bilo lako prilagoditi privatnu kuću potrebama vrtića da to bude po standardima? Pa nije, mi smo sve išli korak po korak, po svim pedagoškim standardima prilagođavali dječjim potrebama, od WC-a, od prostora, radili smo im podno grijanje da djeci ne bude hladno zimi. To su sve neke aspekti naših normativa gdje djeca moraju da imaju sve po njihovom nastavnom planu i programu, da je sve prilagođeno njihovim uslovima da bi bili što sigurniji na mjestu u kojim borave po čitav dan. Sam odziv prvih dana prijatno je iznenadio i samu vlasnicu. U vrtiću je trenutno 20 djece u dvije grupe, a maksimalan broj je 60. Obzirom da djeca ne dolaze sve svaki dan, jer mi imamo mogućnost upisa djecu na 3 dana u sedmici, na pola mjeseca i na cjelodnevni boravak do subote. Tako da se djeca smjenju, neka su svaki dan, neka su svaki 15 dana i tako ta na 3 dana u sedmici. Oziva ima mnogo djece koja čeka i da budu upisane od septembra kada počne i nova školska kalendarska godina. Ono što nudite je i boravak djece subotom, što je posebno dobro za roditelje koji rade, nažalost, i dijelom. Prvobitno nismo planirali da radimo subotom, ali dok smo renovirali kuću, kad smo počeli da radimo, roditelji su pitali da li ćemo da radimo subotom, tako da je bio velik odziv roditelja kojima je bila potreba da negdje djecu ostavi subotom, tako da smo se odlučili na taj korak. Tako da je naše radno vrijeme malo skraćeno subotom od 6:30 do 16:30, a uglavnom zadovoljava potrebe roditelja. U vrtiću volontira Selma Mašić, studentica logopedije i audiologije na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Tuzli. Od diplome je dijeli tek nekoliko ispita. Koliko je uposlenih ovdje? Trenutno uposlenih 4, od kojeg je jedan volontir, ali ako Bog da, i ona će ubrzo da diplomira, to je naš budući logoped koji će svaki dan da radi sa djecom. Došla sam tu da volontiram i zahvaljujem se svojoj direktorici Emini Ibranović koja mi je pružila priliku, jer rijetko danas ko nam izlazi u susret. Ja sam joj stvarno duboko zahvalna na tome. Danas je sve više djece kojima je potreban logopedski tretman i kojima je potreban logoped koji bi ih usmjeravao da djeci krenemo što više pažnju na igru, na boravak u prirodi, što manje ekrana. Djeca trebaju da borave što više u vrtićima, da se druže, da se socijalizuju, da se što manje isključi te tableti, telefoni, televizori, jer sve ono što se nauči, nauči se kroz igru i uz pomoć odgajatelja i nas, stručnjaka logopeda. I rad vrtića u vrijeme pandemije posebno je prilagođen. Kada djeca dođu, vrši se mjerenje temperature, dezinfekcija ruku, prostor se provjetrava. Svaki dan vršimo dezinfekciju prostora kojim djeca boravi, igračaka, sve ono što dolazi u dodir sa djecom. Mi imamo mogućnosti da djeca spavaju u odvojenim spavonama, znači nemaju dodirnih tačaka sa mjestom gdje boravi, tako dok su djeca na spavanju. Sve to ponovo vršimo da bi djeca bila što sigurnija i, hajmo reći, to zaštićenija u ovom vremenu. Mi se trudimo da poštujemo mjere distancije, obzirom da ovaj posao gdje je vrlo teško držati distancu djeci, trudimo se maksimalno da ispoštujemo što nam epidemiološka služba nalaže. Dvorište ispred vrtića opremljeno je dječjim mobilijarom za igru, a prostor iza vrtića čeka proljeće i svoju pravu namjenu. Mi, ako Bog da, planiramo na proljeću jedan plastenik gdje će djeca da sami sadi to povrće, da brinu o njemu, tako da kasnije da beru te plodove, jer djeca voli ono što opipaju, što uberu, tako da kad budemo ručak napravili, on će sigurno slađe i ljepše jesti taj ručak, jer znaju da su on doprinijeli u njegovom pravljenju i da će biti što ukusnije. A da je to tako, uvjerila se i naša ekipa. Mališani starije vrtićke grupe najprije su crtali čaše za ukusne zdrave koktele, zatim su sami sjedili limune i napravili ukusnu limunadu. Šta ste danas crtali?
Šta je to? Koktel. A, čašće za koktel. Šta si ti danas uradio? Pokažite, eto, šta si ti danas uradio? Dobro. A u taj vaš koktel, koje voće ide? Malina. Limun? A kakav je limun? Probali ste? Ja. I kakav je limun? Kiseo. Kiseo. A šta sada radite? Pravimo limunadu. A zašto je limunada zdrava? Pa zato. Mm-hmm. Pa dobro, svako zašto ima svoje zato. Dobro. Zašto ali jedemo zdravu hranu? A zašto zdravu hranu jedemo? Pa od koronavirusa. A jel bježi koronavirus od zdrave hrane? Da.